Motovunski filmski festival krenuo je na put, a jedna od postaja je i Dubrovnik. Naš filmski program ove godine, umjesto da ga prikazujemo u Motovunu, što nije bilo moguće, vodimo kroz 20 sela i gradova od najsjevernijeg sjevera do najjužnijeg juga, nastojeći obići i one najmanje i one najveće, po principu ako ne može Muhamed Brdu, brdo filmova može do vas. Od večeras tako započinje opsežan program Motovun Film Festivala u Dubrovniku, točnije u ljetnom kinu Jadran. Riječ je o hvalevrijednoj suradnji s kinematografima Dubrovnik. Prvi film na redu, Slatke stvari. Osvojio je nagradu na Filmskom festivalu u Berlinu, a organizatori su iznimno ponosni na program kratkih filmova. Film Tereza 37 je u četvrtak 30.7. imao svoje prvo predpremjerno prikazivanje pred motovunskom publikom, a prvo sljedeće nakon toga je u Dubrovniku. To je film Danila Šerbeđije, scenaristica je Lana Barić koja je ujedno i glavna glumica, a film se odvija u Splitu. Istaknimo kako će od ostalih filmova biti prikazani Veličanstveni gubitnici, Asistentica i Zaposlene djevojke, a neće nedostajati ni sadržaja za mlađe uzraste.